This is what happens to people who don't play Shut like the they're fuck supposed up. to. I'm scared. Prvi skok sam napravio kad sam imao 15 godina i sjećam se da je tada trebalo biti 16 godina kao nekakav limit, ko što je danas, ali ja sam to nešto krivotvorio od datume rođenja, pa sam zapravo počeo 3 mjeseca ranije. V bistvu sem od otroških let sem sanjal o tem, da bi izdeloval letala, pa sploh zanimalo me je vse, kar po zraku leti. In v začetku 70-ih let sem začel z zmajastvom, sem naredil prvega zmaja in potem sem nadaljeval, sam sem si jih izdeloval, konstruiral, naredil, letel, prodal naprej, naredil novega in pač to je šlo naprej. Radio sam ja i male lutkice i modele padobrana u manjem mjerilu, poprilično vjerne kopije svega, a onda sam bacali hrčke i imao sam namjeru i mačke i svašta, ali dobro, mama je to ipak uspješno zaustavila. Uništavao sam sve kišobrane u stanu i to je, ali da, to je svakako dio povijesti. Dakle, padobranstvo je jedan tehnički sport koji prije svega traži jednu dobru ili visoku razinu tehničke kulture. To je sport bogataša. Uporabljam v glavnem je najlonska tkanina za krilo, potem trakovi za ojačitve so isto najlonski, vrvice so pa iz daklana. To bi bilo sa 24 godine sam bio reprezentativac Juge. Po osamostaljenju naravno i Hrvatske odmah, još sam uvijek zapravo član reprezentacije, makar smo sad već ostarili pa ne idemo više na natjecanje. '96. godine recimo sudjelovao sam kao jedini neamerikanac na snimanju jednog dosta poznatog filma o padobranstvu. Willing to Fly, snimao ga je Norman Kent, jako poznati snimatelj, zapravo najpoznatiji padobranski snimatelj na svijetu sada. 2002. godine bio sam u svjetskom rekordu 300 way, znači gdje se 300 padobranaca ulovilo u formaciju prethodno zadanu. Osobno sam ipak zadovoljan jer mislim da sam izvukao maksimum iz onoga što se zapravo moglo u Hrvatskoj napraviti.